molim vas da minutom šutnje odamo počast svim preminulim vatrogascima kao i braniteljima u Domovinskom ratu. I još jačim koracima krene u bolju i svjetlju budućnost na korist svima mještanima i svim stanovnicima općine Sveti Đurđ koje štitimo svakog dana, a po potrebi i diljem Lijepe naše. Hvala lijepa još jedanput svima.
RTL